close till I get up. Time is barely on our side. Istvan Sandor, 1914-1953, bio je mađarski salezijanac, radnik, mučenik i blaženik. Rođen u Ščolnoku, dolazio je iz skromne obitelji te se školovao za tokara i bakrotokača. Godine 1936. pridružio se Salezijanskom redu u Budimpešti, gdje je radio kao tiskar i odgajao mlade. Tijekom Drugog svjetskog rata služio je kao telegrafist i dopisnik, te bio odlikovan za hrabrost. Nakon rata, unatoč komunističkoj zabrani vjerskih redova, potajno je nastavio raditi s mladima. Godine 1951. u tajnosti ga je pratila tajna policija AVH, a nakon pokušaja bijega odlučio se vratiti i nastaviti s radom. Uhićen je 1952. godine, suđen zbog ilegalnih aktivnosti i osuđen na smrt. Pogubljen je 1953. a njegova obitelj je tek kasnije saznala za njegovu sudbinu. Rehabilitiran je 1994. a Katolička crkva priznala ga je kao mučenika te ga beatificirala 2013. godine u Budimpešti.